Evo ga krst na nebu. Bože, ti i pomozi. Prije se vidio mnogo, mnogo jasnije, bar ova lijeva strana krsta. Šučku. Gdje si bio, Šučku? Gdje li ti tko? Eko. Već je počeo malo da gubim obliku. Znači nisam odmah počeo da snimam, to sam primijetio. Da, ljudi, bio je krst originalni. Evo predivno rumenjelo sunca.